U slučaju da mi se niste zagrijali, puštam vas 5 minuta, brzo obaviti trčanje. Nakon toga se vraćate meni i možemo krenuti sa treningom. Ovog puta imamo trening, imamo dosta jak naglasak na ženske kritične zone. Naravno, uključila sam malo i ruke da ipak radi cijelo tijelo, pa možemo početi. Za početak uzmemo giriju, okrenemo ju, radit ćemo kombinaciju vježbi za gornji i donji dio tijela. Dakle, stopala su lagano prema van, idemo u čučanj, duboko, izbaci da aktiviramo ramena. Idemo još, 2, 3, dišemo, 4, nemojte pokušavati spajati koljena ako je teško, 6, napravit ćemo 10 ponavljanja, 7, 8, 9 i zadnji, 10. Spustimo giriju, odmorimo se malo, namjestimo se za iduću vježbu. Ovoga puta napravit ćemo aktivaciju mišića trbuha. Laktove dobro zabite u rekvizit. Na moj znak. Kreni sad. Lagano. Što manje pokreta, da ne pleše tijelo. Deset komada, skroz polagano napraviti, nigdje vam se ne žuri. Udah, izdah, zadnja vježba. Uzet ćemo malu klupicu, radimo naizmjenično, naravno prvo desna pa lijeva, pratite što ću napraviti. Stat ću se na rub klupice, stabilna pozicija, ispuštamo se, lagano dolje i digni. 2, 3, drži ravnotežu, 4, 5, ravna leđa, 6, 7, 8, ajmo još, 9, 10, ajmo promijeniti nogu. Ovo je iznimno zahtjevna vježba, radimo ju polagano, leđa su uvijek ravna. Kad se spuštamo, stražnicu lagano izbaciti prema van, idemo udah i kreni. Diši, koncentriraj se, 5, ajmo još, 6. Sad već osjetite itekako kako radi gluteus. Zadnji, protrest malo, 3 do 4 serije. Ovo su zahtjevnije vježbe, tako da preporučam 10 ponavljanja. Vidimo se, bok.